tih 18 godina na državnom fakultetu i od prvog dana na ovom privatnom fakultetu i mogu jako dobro da poredim. I ono što bih rekla i pridružila se svim vašim diskusijama, mislim da se ne treba puno bojati, treba samo dobro raditi. I mislim da imamo državni fakulteta koji su u mnogo lošijem stanju nego što su privatni. Na privatnom fakultetu svi se trude da se dokažemo i da dobro radimo, a posebno u projektima, kao što je Marko rekao, to je naš najveći izlaz u javnost. Na privatnom fakultetu svima je stalo da to bude dobro i stručno, dok državni fakulteti pomalo, vjerujte, imaju kompleks odnosa. Ba, ne. Zato, mladi, uhvatite se u koštac s naukom, pokažite da, bez obzira što ste mladi, da ste vrlo ozbiljni, da ste puni znanja i da ovo sve ostaje na vama. I budite zahvalni što na ovim prostorima imamo jedan ovakav fakultet, odnosno univerzitet. To ću vam malo poslije ugodišnja. Sada, evo tako, imam čast da zajedno sa našim kolegama, profesorom doktorom Ivanom Markešićem i magistrom Sjenencije Dragom Martinovićem, sam i predsjednik komisije za izbor dekana. Kako znate, na raspisani naš natječaj javila se samo jedna kandidatkinja, naša docentica dr. Antonija Krtalić, koja vam je malo prije iznijela svoj program rada, koji je još ambiciozniji, ali ona je to, vjerujte, malo skromno i ispričala. Ja mislim da je mnogo tu se što mogu reći, ali evo mi smo dodali o tome svemu. Ja ću samo malo kratko reći nešto o biografiji i naš zaključak, jer vi ste mogli pročitati ovo i svi tri člana komisije su upoznati detaljno i dogovorili smo se da je naša dekanca ispunila sve uvjete i tako dalje. Što znači da je Antonija Krtalić rođena u Mostaru, gdje je završila svoju osnovnu i gimnaziju na fakultetu elektrotehnike, 81. godine je također diplomirala. Fakultet elektrotehnike, strojarstva i brodogradnje, sveučilište u Splitu. Postdiplomski studij je završila na području informacije znanosti, informacijske znanosti 2006. godine na ekonomskom fakultetu sveučilišta u Mostaru. Doktorat znanosti 2001. godine na fakultetu društvenih znanosti Milenka Brkića i to je prva naša doktorica znanosti koja je na ovom fakultetu i treći ciklus, da kažemo, ovdje povećala. Odmah po stjecanju diplome inženjera elektrotehnike zapošljava se u tvornici telekomunikacijske opreme UNIS, a 9 godina kasnije HTL u Mostar gdje i danas radi u odjelu za strategiju. Surađivala je u izvođenju nastave na fakultetu strojarstva i računovodstva sveučilišta u Mostaru na fakultetu za menadžment resursa i fakultetu društvenih znanosti doktora Milenka Brkića, gdje je izabrana i u zvanje docenta. Ima položen stručni ispit iz područja telekomunikacije, aktivno poznaje engleski i služi se talijanskim jezikom. U radnoj karijeri obnašala je razne dužnosti od eksperta podatkovih mreža, načelnice sektora informatike, šefa službe investicija, do direktorice interne revizije i predsjednice nadzornog odbora. Bravo. Vozač je dvije kategorije, udata i majka troje djece. To je jako reći. Znači, na svim poljima vrlo uspješna i osoba koja može mnogo pomoći. Na kraju je poslije kompletno pregledanog CV-a i svega što je radila, a vi ste ukratko čuli i ličnu biografiju, povjerenstvo je donijelo sljedeći zaključak, jel, da iz svega proizilazi da je naša kandidatkinja, docent dr. Antonija Krtalić, veoma ozbiljan i odgovoran kandidat. Njen program ima razvojnu dimenziju i obuhvatio je sve elemente nužne za razvoj jedne sveučilišne institucije. Stoga sa zadovoljstvom predlažemo da se kandidatkinja, docent dr. Antonija Krtalić, izabere za dekana Fakulteta društvenih znanosti dr. Milenka Brkića na mandatno razdoblje predviđeno statutom za